U gradskoj vijećnici Ivanić Grada održan je sastanak između gradonačelnika Ivanić Grada Javora Bojana Leša i Davora Pranjića, potpredsjednika Republike Srpske i predstavnika Hrvata u Republici Srpskoj. Glavna tema sastanka bili su Hrvati iz sela Liskovica, koji su tijekom ratnih zbivanja 90. godina morali napustiti svoje domove. Mnogi od njih doselili su u Ivanić Grad, gdje su osnovali obitelji, te danas čine značajnu zajednicu u ovome gradu. Naši razlozi su ovdje sada već domaći, a opet naši Liskovčani, odnosno Hrvati koji su nažalost usred ovih ratnih dešavanja 90. godina morali da napuste svoje domove. Sada su našli ovdje jedan topli dom, već možemo reći slobodno domaći. Su tu, svakako daju svoj doprinos i ovdje u lokalnoj zajednici, tu su im djeca već završili i osnovna, srednja, ali i fakultetska obrazovanja, daju, možemo reći slobodno, puni doprinos ovoj lokalnoj zajednici, ali isto našli smo se radi jedne važne situacije, jeste pomoć toj lokalnoj zajednici, inače Hrvatska povratnička zajednica Liskovice, gdje su ljudi manje više svojim sredstvima i naravno uz pomoć i grada Ivanić Grada uspjeli izgraditi crkvu, odnosno obnoviti crkvu iz temelja. Sada su u problemima osnovnih infrastrukturnih projekata, o čem smo danas razgovarali, svakako projektima prekogranične suradnje i na onome što može donijeti doprinos i jednoj i drugoj zajednici, ovdje vrijednih i dobrih ljudi koji su došli s našeg kraja. Gradonačelnik Leš izrazio je zahvalnost cijenjenom gostu na posjeti, ističući dugogodišnju integraciju Hrvata iz Bosne i Hercegovine u lokalnu zajednicu. I naravno percipiramo i njihove probleme koji su vezani za njihov opet rodni kraj iz kojeg su došli, prvenstveno znači za Bosnu i Hercegovinu, tako da smo već u godinama koje su iza nas sufinancirali izgradnju župne crkve u mjestu Liskovica. A i imamo inicijativu kojom ćemo pripomoći da se izgradi i dio infrastruktura, odnosno dio ceste također u tom naselju. I današnji danji razgovori su opet bili vezani i za prekograničnu suradnju, odnosno mogućnost otvaranja pojedinih omotnica u kojima bi se možda zajedničkim snagama financirali neki projekti infrastrukturni iz fondova Europske unije kroz zajednička ulaganja, gdje bi naravno onda određenu korist imao i grad Ivanić Grad i izgradnja znači pojedinih objekata na području našega grada europskim sredstvima, a dio bi kao partner bili pojedine ili udruge ili možda sama katolička crkva, vjerske zajednice ili opet neka lokalna samouprava u Bosni i Hercegovini. Sastanak je završio sa nadom da će se nastaviti uspješna suradnja između Ivanić Grada i Hrvata iz Liskovice, te da će se zajedničkim naporima riješiti preostali problemi i unaprijediti kvaliteta života svih stanovnika.